Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobro mi došli u emisiju Tura kulture, u kojoj vam nastojimo prikazati kako se umjetnost i kreativnost preplavlju u različitim sferama našeg života. Bilo da riječ o slikarstvu, književnosti, glazbi, kazalištu ili bilo kojem drugom obliku izražavanja. U današnjoj emisiji pogledajte kako ih stvaraju mladi amateri, ali i akademski obrazovani umjetnici. Pogledajte što smo vam pripremili u današnjoj emisiji. Polaznici Male škole glume iz Jastrebarskog oduševili izvedbom predstave Disko šuma. Predstavom Mala Frida gradsko kazalište Žar ptica proslavilo početak inkluzivnog projekta. Baletna predstava Per Gynt osvojila prestižnu nagradu Tito Stroci. A u intervju tjedna razgovarali smo s akademskim slikarom Željkom Lesarom. U prostorijama gradskog kazališta Jastrebarskog Mala škola glume okupila je mlade talente željne iskušavanja u svijetu glume. Kroz intenzivne radionice i vježbe razvijeli su svoj scenski nastup, a rezultat njihovog truda i talenta bio je izniman. Napravili su pravu dječju predstavu naziva Disko kugla. Vrhunac intenzivnog glumačkog procesa Male škole glume koju pohađaju djeca osnovnoškolske i srednjoškolske dobi bio je izvedba predstave Disko šuma, koja je bila očaravajući spoj bajki Ivane Brlić-Mažuranić iz knjige Priče iz davnina. Ova izvedba nije samo bila splet priča, već je predstavljala imaginativno putovanje kroz bajkoviti svijet koji je oživio na sceni, preplavljujući publiku osjećajima čarolije i dječje radoznalosti. Htjeli smo zapravo popularizirati bajke, odnosno priče iz davnine Ivane Brlić-Mažuranić, ujedno je i obljetnica njezinog djelovanja, pa eto, zašto ne bismo mlade uputili i vratili na nešto što smatramo da trebaju znati. Klarin je moj način rada da u predstavi nema glavnih i sporednih likova, nego su svi likovi zapravo jednako vrijedni. Ovdje smo iz različitih priča uzeli različite likove i stavili ih na jedno mjesto, tako da nismo čak uzimali ni zapravo glavne likove iz samih bajki, nego neke sporedne koji su nam se činili zanimljivi za radnju pojedinih priča. I sve smo ih spojile u jedan, znači, dramski tekst i zapravo svi likovi dolaze ovdje na Jurijevsku feštu i svi sudjeluju pripremi tog, ajmo reći, jurijevskog obreda i u samom izvršenju. Ivana Brlić-Mažuranić je jedna od najpriznatijih predstavnica hrvatske dječje književnosti, koja svojim bajkama već generacijama osvaja srca mladih čitatelja. Mladi glumci su uspjeli prenijeti duh njezinih priča na pozornicu kroz svoje interpretacije likova. Ovaj spoj dječje mašte i glumačkog talenta rezultirao je predstavom koja je dirnula srca publike. U početku smo ih trebali upoznati sa svim bajkama, njih ima dosta, 8 bajki, 8 priča, tako da je to zapravo najduže trajalo. Kad su dobili tekst, odmah im je bilo lakše, upoznavanje sa likovima je isto dosta duga trajalo, ali eto, htjeli smo njima približiti te bajke na neki moderni i zanimljiviji način. Oni plešu, pjevaju, skaču, glume, tako da im je sad, vjerujemo po njihovim reakcijama, jako zanimljivo, da su uzbuđeni i da im se sviđa ova predstava. Igram Relja, sviđa mi se zato što volim glumit i onak fore. Dobar je osjećaj, treba se malo onak naučiti nešto, da razgovorno pričaš. Glumim Guju i uloga mi je jako fora. Prvo mi je malo bilo teško ući unutra jer ja inače nisam baš takva osoba, ali ono, kad sam ušla, bilo je super. Nije toliko teško naučiti tekst koliko je teško uživit se u tekst. Probe inače traju sat vremena, ali kad je prije predstave traju dva i super mi je jer je jako dobra atmosfera. Igram ulogu Kosjenka, jako mi se sviđa, nekako ko da mi je prilagođena uloga, nekako sam se brzo uživjela u nju. Ja sam Perun i pošto je to muška uloga, to je bio jedan izazov za mene, pošto sam ja jako ženstvena i onda mi je bilo malo u početku zahtjevno glumiti mušku ulogu, ali eto, kroz vježbu mi je postajalo sve lakše i lakše, tako da mislim da sam to dobro odradila. Moj lik je jako, on je i barba, znači on, ja sam trebao jako glumit, ima taj naglasak njegov i glumit barbu koji otpetljava mrežu i mora ima sina koji se zove Vlatko. Njemu je teško,
zato što ga sin mu šefuje i mora raditi što mu sin kaže. I on se uzda u Jurija i pokušava da ga ta muka prođe. Pa danas igram kosinku, jučer sam igrala stoku i domaćeg. Nekako bi rekla da je on kao da se jako voli onako zabavljati i da voli skakutati i da jako voli igre i pjesmice. Izvedba predstave Disko Šuma pokazala je ne samo vrijednost obrazovnih programa poput Male škole glume, već i snagu dječje mašte koja je sposobna oživjeti i najčarobnije svjetove književnosti na sceni. Gradsko kazalište Žar ptica započelo je svoj ambiciozan projekt transformacije u inkluzivno kazalište s predstavom Mala Frida, koja nije samo pozornica za umjetnost, već i mjesto otvoreno za svako dijete. Ova inicijativa ima za cilj omogućiti djeci s različitim potrebama ravnopravno sudjelovanje u kreativnom procesu kazališta, osiguravajući da svako dijete doživi predstavu na svoj osobni način. Kazalište kao prostor gdje se isprepliću priče, emocije i mašta, kao i educira najmlađu publiku, postaje teren za inkluziju. U Gradskom kazalištu Žar ptica žele da svaki gledatelj koji uđe u njihovu dvoranu doživi čaroliju kazališta na način koji odgovara njihovim potrebama i mogućnostima. Naša je želja da postanemo kompletno inkluzivno kazalište, znači da svako dijete i svaki odrastao čovjek koji želi može gledati našu predstavu. Mi smo malo putuđi po svijetu vidjeli kako to izgleda na drugim mjestima i danas smo odlučili, simbolično smo izabrali predstavu Mala Frida, pošto se radi o djevojčici koja je preboljala dječju paralizu i koja se kroz život probijala sa jednim velikim fizičkim hendikepom, a na kraju se izborila i uspjela. Projekt obilježavanja početka inkluzivnih praksi odvija se u vrijeme kad se slavi Međunarodni dan dječjih prava i predstoji Dan osoba s invaliditetom. Inspirirana djetinjstvom same slikarice Fridom Kahlo, čija životna priča posebno relevantna zbog njezine vlastite tjelesne oštećenosti. Predstava Mala Frida postaje simbol početka ovog inkluzivnog putovanja. Na predstavu su bila pozvana djeca iz škola, ali djeca s oštećenjima vide iz Centra za odgoj i obrazovanje Vinko Beg, djeca s oštećenjima sluha iz Centra za odgoj i obrazovanje Slave Raškaj, kao i djeca s Downovim sindromom i tjelesnim oštećenjima iz Centra za odgoj i obrazovanje Goljak. Imamo uređaj za audio deskripciju za slijepe i slabovidne i također će tumač sa znakovnim jezikom prevoditi predstavu i kazalište nas je ujedinilo, sve to je ta ljepota čemu se mi koji se bavimo kazalištom posebno veselimo. Kazalište nas je ujedinilo da se svi okupimo na jednom mjestu i da svaku svojim mogućnostima prati i gleda ovu lijepu predstavu. Ovaj hvalevrijedan projekt prepoznale su i podržale mnoge organizacije poput Hrvatskog saveza slijepih, Kazalište za slijepe i slabovidne Novi život, Hrvatskog saveza gluhih i nagluhih, Udruge Down Zagreb te Grada Zagreba, kao i Gradskog ureda za socijalnu zaštitu, zdravstvo branitelja i osobe s invaliditetom. Odjek je odličan, mislim, puno nam se javilo i škola i udruga i pojedinaca koji su željeli doći, podržati, tako da će danas biti doći će i pas, terapijski pas, tako da imamo i psa koji će pratiti predstavu, uglavnom jedno šaroliko društvo i mislim da ćemo se svi lijepo provesti. U Gradskom kazalištu Žar ptica planiraju prilagoditi i ostale predstave na svom repertuaru. Roditelji će imati pristup informacijama o prilagođenim predstavama putem službenih stranica kazališta. Trebaju doći zajedno s djetetom, uzeti odgovarajuće pomagalo i uživati u čarima izvedbe. Ovaj projekt širom otvara vrata inkluziji, stvarajući prostor gdje umjetnost postaje pristupačna svakome, neovisno o njihovim osobnim izazovima ili različitostima. Osim nagrade Hrvatskog glumišta, u Središnjoj nacionalnoj kući dodijeljena je nagrada Tito Stroci za najbolju premijernu predstavu u drami, operi i baletu, realizirano je u repertuaru Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu u protekloj sezoni. Baletna predstava Per Gynt norveškog dramatičara Henrika Ibsena, a izvedena od strane baletnog ansambla, orkestra i zbora opere Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, osvojila je nagradu Tito Stroci za kazališnu sezonu 2022-2023. Nagrada se dodijelila cijelom ansamblu koji je sudjelovao u ovoj baletnoj predstavi. Ja vjerujem da je kazališnom odboru koji zapravo dodjeljuje tu nagradu bio izazovan posao jer su trebali izabrati između uspješnica
u sve tri naše umjetničke cjeline, ali evo na kraju su se odlučili za Peer Gynt, koja je stvarno izuzetna predstava. Produkcija Peer Gynta je ne samo u mom srcu, nego svih nas, budući da je bilo tako lijepo raditi ju, a i surađivati s Edvardom Klugom. To je jedna od mojih omiljenih produkcija ovdje i stvarno volim ovaj balet. Priča o liku Peer Gynta je svjetski poznata. U drugoj polovici 19. stoljeća Henrik Ibsen, veliki norveški dramatičar, oblikovao je lik nemirnog antijunaka Peera Gynta. Peer Gynt predstavljen je kao avanturist, lažljivac i nepopravljivi romantik, čiji put prema pronalasku vlastitog identiteta vodi kroz snove i polumističnu stvarnost. Njegova potraga za istinskim sobom ne uzima u obzir nedaće koje ostavlja za sobom, posebno ne brinući o posljedicama po svoje bližnje. Edvard Grieg, nadahnut Ibsenovom poezijom, komponirao je jednu od najmelodičnijih i najpoznatijih glazbenih uvertira, stvarajući glazbenu pratnju koja je ostala u kolektivnoj svijesti. Ocjenjivački sud ove ugledne nagrade nazvane po velikanu kazališta, glumcu, redatelju, prevoditelju i piscu Titu Strociju, ocjenjivao je sljedeće kriterije. Pa uvijek su estetski kriteriji, umjetnički kriteriji, tako da se kazališni odbor se uvijek vodi tim načelima. Predstava Peer Gynt majstorski spaja elemente književnog i glazbenog djela Henrika Ibsena i Edvarda Grieg-a, prezentirajući ih novom cjelinom ispričanom kroz plesni jezik koreografa Edvarda Kluga. Sudarajući romantiku priče, ispunjene legendama i mitovima, s plesnom vještinom likova koji putuju kroz različite svjetove, predstava nas vodi na putovanje spoznaje o svrsi života i vlastitom postojanju. Izvedena je iznimnom umjetničkom snagom cijelog ansambla koji se poistovjetio s mnogobrojnim likovima. Ovdje imamo jako puno dobrih plesača i ova nagrada ide upravo njima, jer su tako lijepi, dobri i tako scenski važni. Važno je imati dobrog prevoditelja, odabrati dobru glazbu i mislim da je to dobar recept za uspjeh. Nema tajni, samo treba imati malo sreće i puno znanja, a i talenta. Ovom nagradom priča o Peer Gyntu i nakon 150 godina ostaje ukorijenjena u baletnim izvedbama, inspirirajući razne umjetnike diljem svijeta. Ova izvedba ne samo da je sjedinila plesne pokrete s iznimnim muziciranjem orkestra i zbora, već je i uspješno nadopunila elemente kostimografije i scenografije, stvarajući čudesan kazališni čin. Željko Lesar je akademski slikar koji je diplomirao na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu u klasi kod profesora Vasilija Jordana. Kao samostalni umjetnik djeluje više od 30-ljeća, a njegov opus prepoznat je kod struke i kolekcionara podjednako u domovini i inozemstvu. Pejzaži, portreti, konji kao i ptice usmjerile su njegov prepoznatljiv likovni rukopis u stvaranje ciklusa aktova, kojim je posvećen posljednje 4 godine. Koliko je opus napredovao, otkrio nam je u intervju tjedna. Gospodine Lesar, dobar vam dan. Dobro jutro. Ili dobro jutro. Hvala vam puno što ste nas ugostili u vašem ateljeu. Idemo se osvrnuti na vaša posljednja 2 ciklusa za početak. Prije 10 godina tu je bio ciklus Varia Animalia. Vaše ptice, one su ne samo popularne u Hrvatskoj, nego i podjednako u inozemstvu. Da, te ptice su čudna stvar. Ja uopće ne znam kako sam došao do njih, na koji način. Prošao sam ja dugi taj umjetnički put i onda u jednom trenutku su se samo te ptice našle preda mnom. Otkud, kako, nemam pojma. Razmišljao sam kada je bila velika kriza 2008. da trebam krenuti nekim drugim pravcem, nekim drugim smjerom. Jednostavno sam došao do zasićenja i osjećao sam potrebu da krenem u nekakav drugi smjer. I one su se, našle su se tu, valjda iz djetinjstva negdje. Spojim svoje odrastanje. Logično je da sam završio nekakvu figuraciju u nekakvoj prirodi od kojoj sam bio okružen od uvijek, u stvari, od kako znam za sebe. Prije toga su bile vaze sa cvijećem. Sjećam se moje bake da je uvijek imala cvijeća na vrtu. To je meni ono način odrastanja. A logični korak su ptice koje okružuju to cvijeće, a kasnije i žene kao sukus nekakvog života, općenito likovnog, umjetničkog, već puno hiljada godina. Ne? Da, navikli smo nekako aktove gledati uvijek u nekakvom, na isti način, naročito kad se to uči slikanje. Ti aktovi su isto interesantna stvar jer uvijek sam bio fasciniran tim imenima mojih susjeda u Čakovcu, rodbine, tih baka, strina, s tim arhaičnim starim imenima. I odlučio sam svim tim ženama dati upravo ta stara arhaična imena, Agata, Luiza, ovakva je nekakva čudna imena koja danas više nema, danas su popularna nekakva imena sa 3 slova, ne? Tako da je svaki taj aktus u biti posvećen ženama kao cjelina, ali i toj osobi koja mi je definirala mladost i djetinjstvo u stvari.
Ono što je zanimljivo, aktovi su počeli nastajati prije 4 godine, to upravo u studenom 2019. Žene nisu samo dakle, tu da pokažu tijelo, nego i svoju osobnost. Da, pa mislim, bilo bi glupo prikazivati žene samo kao nekakav seksualni objekt ili kao vizualni fenomen. Mislim, svaka žena ima svoju osobnost, ima svoju priču, ima svoju sudbinu, ima svoje ime, ima svoju starost, ima svoje probleme u životu. Nastojim nadići te probleme, nastojim ih nekako pojednostavniti i napraviti nekakvu univerzalnu priču o toj ženi. Zašto žena? Ja mislim da tu ne treba puno govoriti zbog čega žena. To je logični izbor po meni za slikara. Ne bavim se sa društvenim temama, mislim da umjetnik ne može promijeniti, Bog zna kako društvo. Ne bavim se zaštitom klime, ne bavim se rodnim ideologijama i takve stvarima. Dakle, vrlo je logičan put od ptica, od cvijeća k figuraciji. To ne znači da sutra neće biti muške figure. Dapače, u ovom trenutku sam nekak zakupljen s tom estetikom žene koje su ono početak počela, početak i kraj. One ljudima daju život, obilježavaju jedno društvo, čine ga prizemljenim. Mislim da je to dovoljan razlog da se posveti čovjek figuraciji. Međutim, taj ciklus traje i dalje. Dakle, nastoje prije 4 godine, on se i dalje nastaje. Koliko se on zapravo mijenjao? Ono se, mislim, to je jedna užasno široka tema. Moram reći da akt, koliko ja pratim i znam, ne postoji kao tema već valjda 50-60 godina. Zadnje veliko ime je bilo Matisse i takva imena koja su imala temu žene akta kao svoju glavnu preokupaciju. Nakon toga došla pop art, pa došla abstrakcija, pa došla konceptuala koja se zadržala do sad i sad je opet nekakvo oživjela nekakva figuracija koju sam ja radio već 30 godina. Od prve izložbe uvijek ista stvar. I normalno da se razvija taj akt, gdje će on završiti, ja stvarno ne znam, ali je to ogromna tema gdje trebam preskočiti sva ta desetljeća naslaga, kulturalna naslaga, razno raznih stilova, raznih imena, pokušati sebe pronaći u tome. Di je tu modernost? Pa modernost je, kao što sam prije napomenuo u jednom razgovoru, samim time što sam ja čovjek 21. stoljeća, imam rukopis 21. stoljeća, već je samim time moderno. A druga stvar je pomodno. E, ta pomodnost mene nikad nije zanimala, to dodoravanje nekome ili nečemu, to je smiješno. Jer kako to da prije par godina nitko nije radio figuracije, nitko nije radio portrete, jedan put imao je nevjerovatnu potrebu raditi portrete. Ja s tim nikad nisam imam problem, iako je onda bilo pomodnih smjerova i pravaca i svega, uvijek sam se držao to je figuracije portreta. I od ovci, kozi do konjskih glava, uvijek sam bio u tom nekakvom prirodnom miljeu. Da, o crtačkim vašim sposobnostima uopće tu ne treba voditi ikakvu polemiku. Dakle, izlažete i ptice, ali i žene u inozemstvu. Da, imam čak, mogu se pohvaliti, imam jednog kolekcionara koji ima galeriju u Bratislavi i tamo se uspio stvoriti jedan svoj krug isto nekakvih obožavaoca kao i u Hrvatskoj, što je fantastično, budući da kao stranac dođeš u neku državu, niko za tebe ne zna, a znamo da je sve podređeno već viđenom nekakvom poznatom terenu, tako da to pokazuje jednu kulturnu razinu i tih ljudi tamo u Bratislavi koji cijene svako dobru sliku, dobro slikarstvo. Međutim, ono što je zanimljivo, nekako ne izlažete puno u domaćim muzejskim prostorima. Je li tome odgovorna možda situacija što je većina zagrebačkih muzeja trenutno u obnovi od potresa ili je zapravo teško slikarima, dakle vaše generacije, biti prisutan u muzejskim institucijama? Mislim da nije problem u velikim galerijama, u muzejima, nego je problem u malim galerijama, u privatnim galerijama koje de facto ne postoje u Zagrebu. Ako i postoje, to je bitka za preživljavanje i mislim da je to najveći problem. Po meni, koliko ja vidim, u Zagrebu bi trebalo otvoriti 30-40 galerija u centru grada koja će raditi 12 mjeseci, imati 10-ak, 15-ak i 20-ak izložbi godišnje. Onda možemo govoriti o likovnoj sceni i o nekakvom rasterećenju čekanja na gradske galerije, na velike muzeje. Veliki muzej ima svoj program i to je nešto drugo. Niko ne govori o njima, nego o tim malim galerijama koje su propulzivne, koje su nositelj likovne scene. Kako se zapravo onda može prilagoditi tržištu? Trebali biti u trendu kako bi upravo ti povjesničari umjetnosti, galeristi primijetili nešto? Nema prilagođavanja tržišta za mene i to možda plaća svako ko razmišlja kao ja, plaća tu cijenu. Jednostavno raditi ono što osjeća da je dobro. To je smisao umjetnosti i kulture. Prilagođavanja nema. Jednostavno raditi umjetnost za koju misliš da si to ti.
I ja vjerujem u onu nekakvu priču da ako je to iskreno, ako je to glas tvog srca, da to jednostavno što se pokazalo na pticama i na tim aktovima, to ljudi vole i vide. Osim osoba koje su zadužene za praćenje kulture, one ne vide to. Recimo galerija, razni fundusi u galerijama, ne vide to. To me čudi. Kakvi su onda planovi sa pticama? Sa pticama su planovi, idemo dalje. Radi se i dalje, razvijam te aktove, to je jedna preokupacija koja je zapravo životna preokupacija. Tu nema nečega, sad sam gotov pa je, idemo dalje. To je jedna tema koju ću svakako inkorporirati sa tim pticama, možda aktovima još kasnije dodamo i muške figure, ali ta figuracija već 30 godina ide dalje, nadam se da će ići još barem 30. I što možemo reći, recimo? Kao onaj slikar Utamaro Japanski koji je sa 72 godine spalio sve svoje slike i zaključio da tek sad je naučio slikati. Kod nas se, nažalost, zahtjeva da student zna sve, svo znanje i da slika cijeli život jednu te isto kao statičar. To je jedan živi organizam koji se stalno razvija, tu su sumnje, problemi u slikarstvu. Najlađe stalno nove probleme, kao što je profesor Parač kazao na prvoj godini, ne slikamo portret, nego rješavamo likovni problem. A posljedica je portret, slika, o tom se radi. I to je cjeloživotni posao. Na samome kraju osvrnut ćemo se na akt koji se nalazi iza vas. Možemo vidjeti, dakle, preciznim potezima ugljenom naslikana je žena, odnosno njezin akt, u kombinaciji sa bojama. Boje su stvarno škrte. Mislim, meni taj crtež zapravo ono primarna stvar, a boja je da podupre taj crtež, više psihološki element. Ono, pomno je nekako izabrana ta boja. Nije svaka boja dobra, nije svaka boja lijepa. Mislim, to je čisto malo nekakva psihologija u stvari. Boja više ima dekorativnu funkciju, a crtež je taj koji nosi celu tu priču, nekakvu misteriju, magiju žene, nekakvu povijest ima, nade nekakve, nekakvu fantaziju izaziva kod bilo koga. Ne? Nastojim biti nevulgaran, volim pretočiti to nekakvu estetiku, nekakvu ljepotu, naznaku nekakve možda seksualnosti, ali u principu dekorativni crtaž. Sa ljepoticom koja je usnula sve zimski san, zahvaljujem se što ste nas ugostili vašem. Hvala. U ovim hladnim jesenskim danima ispred nas preporučamo vam Izabe Orešara, kao i komediju Po zakonu, koja će vam zasigurno izmamiti osmijehe na lice. A možete pogledati i sredinom tjedna u dvorani Napredak. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnje emisije. Do sljedećeg druženja, srdačan pozdrav!